molitva za zdravlje duše i tijela. U ovom trenutku postanimo svjesni Božje nadležnosti. Povjerujmo čvrsto u Isusa Krista. Otkrijmo mu sve svoje rane i u povjerenju predajmo mu sve posve. Recimo, Isuse, vjerujem da me čuješ i da me voliš. Ako hoćeš, možeš me ozdraviti i u duši na tijelu. Pogledaj na me, smiluj mi se, iscijeli me. Isuse Kriste, čvrsto vjerujem u tebe, ufam se i ljubim te iznad svega. Slavim te, hvalim i zahvaljujem ti na svim. Ti si za mene jedini put, jedina istina život. Ti si živi kruh koji s neba silazi, punina života, radost i sreće. Ti si uskrsnuće život, ti si zdravlje bolesni. Molim te, blagoslovi me sada, blagoslovi ovo mjesto i ovaj prostor gdje molim. Osposobi me za ovu molitvu, svom krvlju operi me od svih grijeha, oslobodi me straha i ukloni od mene sve što mi stoji na putu do tebe. Ti voliš bolesne i griješne. Ja sam jedan od njih. Znam da si moćan i da sve možeš što god zažališ. Ti si najbolji božanski liječnik koji mi može pomoći, koji liječi sve bolesti. Položi sada svoju božansku ruku na mene i daruj mi milost kako bi te iskusio kao svoga spasitelja, otkupitelja. Isuse, ti si isti juče, danas i sutra. Imaš istu moć danas, ovog trenutka, kao i nekoć. Smiluj mi se, poslušaj ovaj moj vapaj, ovu moju molitvu. Isuse, želim biti samo s tobom, jer ti si mi najvažniji. Tebi se potpuno predajem, vodi me kuda hoćeš. Molim te, dopusti da osjetim, iskusim tvoju neizmjernu ljubav, blizinu i dobrotu. Oslobodi me od svakog straha, tjeskobe, svake sumnje i nepovjerenja. Ti najbolje poznaješ se moje korijene, se korijene mojih muka, nevolja i problema. Ukloni sve ono što mi stoji na putu do tebe. Isuse Kriste, predajem ti se potpuno. Predajem ti svoje boli, svoje patnje, svoje rane. Poznaješ bolesti od kojih bolujem i što sam se do sada proživio, što me u životu snalazilo. Znam dobro da imaš moć i vlast pomoći mi. Vjerujem da je tebi sve moguće. Ti liječiš dušu, tijelo i psihu. Isuse, evo me, čini od mene što god želiš. Isuse, u ovom trenutku donosim ti svoju prošlost. Sve tebi predajem, od trenutka svoga začeća. Ti znaš što je na mene ostalo loše od mojih roditelja, pajdeva je prbaka. Izlijeti sve to. Molim te, zahvaljujem ti za svaku tvoju milost. Hvala ti za moju majku i moga oca. Ja im sve opraštam. Molim te, i ti im oprosti svaki namjerni propust u njihovoj ljubavi prema meni. Spasi, dovedi ih u raj, nek se s tobom raduju. I ja se želim jednom radovati s tobom i s njima. I imajući potpuno povjerenje, pouzdanje u tebe, svoga Boga i spasitelja, predajemo ti svu svoju budućnost. Ne znamo što nas u životu čeka sve. Ma ti sve znaš, ti me vodi, ti me krijepi. U ovom te trenutku donosimo svoju sadašnjost. Neka ona samo tebi pripada. Predajemo ti svoju dušu, duh i tijelo, svoj razum i volju, krv i srce, osjećaj sve duševne moći. Primi naš rad i odmor, uspjehe i neuspjehe, planove i opravdane želje, navike i sve ovisnosti. Primi i sliši sve moje molitve i dobre nakane. Isuse, tebi predajem grijehe od djetinjstva pa do ovog trenutka. Žao mi je što sam te toliko puta uvrijedio i tebe svoga Boga povrijedio. Znaš da sam slab i griješan. Iskreno se kajem za svaki svoj grijeh. Sada ovdje pred tobom odričem se
svakoga grijeha, svake loše misli, djela, riječi. Odriče se svake nevjere, kletve, nemorala, neprijateljstava. Odriče se vraćanja, magije, straha. Isuse, hvala ti što čuješ ovu moju molitvu. Hvala ti što me voliš i što mi želiš pomoći. Hvala ti što me primaš upravo ovako kakav jesam. Hvala ti što znaš da želim živjeti onako kako ti od mene očekuješ. Isuse, snagom tvoje milosti prihvaćam život i zahvaljujem Bogu na svakome daru. Molim za oproštenje što uvijek nisam prihvaćao život i ono što mi je život donosio onako kako želiš. Srdio sam se, bunio, bio zavidan i pomoran. Isuse, žao mi je za svega toga. Nisam bio sretniji što sam takav bio. Zato se odričem i srdžbe, i zavisti, i ljubomore. Želim biti onakav kako me ti Isuse želiš. Prihvaćam sebe onakvim kakav u istinu jesam. Opraštam sebi sve što do sada nisam mogao oprostiti. Znaš da sam imao takvi teški i mučni životni prilika i neprilika. Sve si mi ti oprostio i zato ja sebe opraštam. Hvala ti, Gospodine, za vjetrenu. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj nam se. Želimo sada živjeti u svjetlu vjere i uzraču tvoje milosti. Ovom prigodom opraštam svima koji su me bilo kad povrijedili, bilo svjesno ili nesvjesno. Oprosti i mi ti, Isuse. Milosrdni dobri Isuse, molim te pomozi mojoj slaboj vjeri. Izliječi moju mlaku vjeru. Obnovi većaj moju vjeru. Daj mi neograničeno pouzdanje i povjerenje u tebe. Daj mi ono onakvu vjeru kako je tražio od svojih suvremenika naš sveti otac, naš dobri Bog. Ojačaj i učvrsti našu nadu. Daj da se možemo nadati kao ćeš svaku nevolju okrenuti na dobro. Rasplamsaj ogaj sve božanske ljubavi u nama, prema sebi, prema svome Ocu i Duhu Svetom, prema braći ljudima. Isuse, daruj nam milost ljubiti sve onako kako što si ti ljubio. O, kako smo potrebni ovoga dara. Hvala ti što si naše grijehe, bolesti, patnje na sebe uzeo, izmirio nas Bogom, te smo tako čudesno otkupljeni i spašeni tvojim svetim ranama. Ti nas i danas nagon svoje milosti koju si zaslužio svojim ranama liječiš i ozdravljaš. Živom vjerom i potpunim pouzdanjem molimo te, Isuse, svom presvetom krilju očisti nas od svakog grijeha, ukloni od nas svaku manu i svaki nedostatak, sve ono što nam sada dijeli od tebe. Molim te, oslobodi nas od svake grešne ovisnosti, svakoga prokletstva, oslobodi nas od svake ovisnosti od demonskih utjecaja i okova. Oslobodi nas od svakog idolopoklonstva, lošeg utjecaja i srdžbe, razne opterećenja manje ili veće vrijednosti. Oslobodi nas napasti druge koriti, kritizirati i od drugima zlo govoriti. Oslobodi nas prekomjerno uživanja alkohola, svake druge ovisnosti. Oslobodi nas i liječi od svake grešne navike. Isuse, ti si naš veliki brat, naš Bog i gospodar. Ti si naš najbolji liječnik. Ti si onaj koji nas nikada neće zavjeriti. Uvijek pomažeš. Hvala ti što si tako dobar, strpljiv, milosrdan, blag sa svima nama. Mi želimo živjeti, Gospodine, onako kako ti od nas želiš i tražiš. U živoj vjeri, potpunoj pouzdanju, utječemo se Isuse tebi dobri. Molimo te, položi svoju božansku ruku na nas i liječi nas sa skršena srca. Položi svoju svetu ruku na svaku ranu koja nas peče i boli. Reci samo jednu riječ i svaka će rana zacijeliti. Dosta je samo jedna riječ. Ti si Bog koji sve možeš. I liječi, Gospodine, se naše bolesno tijelo. Liječi svako bolesno mjesto našem ispaćenom tijelu.
po svom svetom križu svoje presvetoj krvi, koju si za nas prolio snagom svojih svetih rana, ozdravi i izliječi našu dušu, našu psihu i naš duh. Od trnove krune i bole koje si pretrpio, izliječi svaku bolest glave, mozga, kralježnice i živaca. Stavi svoju božansku ruku na nas i lijeti svojim božanskim svjetlom, snagom, svaki tumor, svaku neizlječivu bolest. Dobri Isuse, dodirni svojim prstima naše uši, naše oči otvori kako bi mogli čuti i prihvatiti tvoju riječ i živjeti je. Za svoji rana na rukama i nogama te boli koje si pretrpio, udmozna sve bolesti zlobova, mišića, tetiva, kostiju. Reci samo jednu riječ i svi naši bolesni udovi dobit će novu snagu. Pruži se ruku da takne svako bolesno mjesto na našoj koži. Daruj nam milost biti zdravi i čisti. Neka nas voda koja je potekla iz tvog boka očisti i obnovi. Neka postane blagoslov. Ojačaj naše srce, očisti krv, ozdravi bolesne krvne žile. Izliječi bolesne bubrege, izliječi hormone, izliječi nas od bolesti želuca, cijeva, jetre i žuči. Izliječi naša bolesna pluća, ukloni sve smetnje pred disanjem, sve što je nama slabo ojačaj, što je nerazvijeno razvij, ukloni od nas svaku pošast i zarazu. Ti si Bog koji može sve. Hvala ti za to. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. O dobri božanski spasitelju, ti si onaj koji može sve. Zato te molimo, Isuse, ozdravi sve bolesne u našim obiteljima, sve naše prijatelje. Molim te, pohodi sve koji leže u bolnicama, neka ozdraje po lijekovima i terapijama koje uzimaju. Budi s njima na poseban način, blagoslovi i posveti, položi sve probodene ruke na njih, ozdravi sve, obasaj ih svojom svjetlošću, obnovi u potpunosti. Neka u Tvoje ime, Isuse, nestane duha dijabetesa i leukemije. Izliječi našu bolesnu kralježnicu. Oslobodi nas od svih bolova u ramenima i leđima. Odstrani svaku bolest bronhitisa, jazme, reume i išijasa. Udijeli nas svima potpuno ozdravljenje. Hvala Ti što to sada činiš. Isuse, molimo Te zbog slave svoga nebeskog Oca. Blagoslovi, posveti, rasvijetlo, slobodi, iscijeli, izliječi, spasi sve nas, sve bolesne koji slušaju ovu molitvu i mole. Proslavi ime svog nebeskog Oca u svima nama. Neka kraljevstvo Tvoje, istine i života, svetosti i milosti, kraljevstvo pravde, ljubavi i mira, dođe u naša srca i vlada njima. Neka volja Božja bude s nama, neka uvijek nas ispunjava. Neka svaka napast bude što dalje od nas. Daruj nama i svima koji te moli sve svoje milosti, sve svoje darove. Neka te svi hvale i slave, neka u tebi imaju mir, sreću i svako dobro. Hvala ti, Isuse, što ćeš se ti u nama i po nama proslaviti. Daj, Gospodine, neka volja tvoja bude sa svima za koje te molimo. Daruj svima ljudima kruha svakdanjega, sve ono što je dobro za naše vječno spasenje. Daj da ispunjeni snagom Tvoga duha, u Tebi imamo život i to u punini. Daj mir svakom pojedincu, svakom narodu. Ti možeš sve, Ti hoćeš to. Ti si Bog koji nas voliš. S nama si uvijek. Bez Tebe ništa ne možemo. S Tobom možemo sve. U Tebe vjerujemo. U Tebe sufamo. I Tebe za svega ljubimo. Ostani s nama, čuvaj nas, štiti, liječi, brani. Amen. Zagovorom naše nebeske majke Marije, kraljice mira i svih svetih,
Neka Gospodin sada blagoslovi sve one koji slušaju i mole ovu molitvu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.